Haljan Isusi Marija, poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Izdvojeno. Povodom 500. obljetnice tiskanja prvog izdanja Judite Marka Marulića govorimo o tom prvom umjetničkom epu hrvatske književnosti ispjevanom na hrvatskom jeziku, kao i njezinom autoru, Marku Maruliću, ocu hrvatske književnosti. Kako je Marulić biblijskoj pripovijesti dao književnu obradu i ispjevao Juditu u versi hrvatski? Večerašnja je tema. Na kraju emisije donosimo pregled vijesti dana. No za početak pogledajmo uvodni prilog kolege Gabriela Orečića. Prije 500 godina, 13. kolovoza 1521. otisnuti su prvi primjerci Judite, prvog epa hrvatske književnosti ispjevanog na hrvatskom jeziku. To remek dijelo Marka Marulića sada je doživjelo prilagodbu na suvremeni hrvatski jezik. Taj posao je bio izrazito filološke naravi, bio izrazito zahtjevan i težak, ali smatramo da je bio vrijedan zbog toga što je poznato da je Marulića Judita već dugo nije na popisu obvezne lektire, vjerojatno i zbog toga što je kao tekst Judita zapravo neprohodna. I to je bio jedan od osnovnih problema što je mlađim generacijama bila neprivlačna jer je bila potpuno nerazumljiva. Prilagodbom Marulićeve Judite željelo se prvenstveno mladima približiti ovaj dragulj hrvatske književnosti. To je prije svega moguće uvrštavanjem na popis obvezne lektire u školama. Taj posao koji smo mi napravili nije nikakav poseban novum kad govorimo u europskim i svjetskim okvirima, jer je poznato da je i Shakespeare, i Rabelais, i Dante, i svi svjetski veliki velikani pisane riječi iz tih razdoblja, 13., 14., 15., 16. stoljeće, drugih jezika, također imaju svoje prilagodbe na konkretne jezike. Tako da je taj posao koji smo odradili bio na neki način i naša dužnost. Cijeli posao prilagodbe bio je iznimno složen i zahtjevan. Radi bolje razumljivosti, izvorni Marulićev tekst često je morao biti prilagođen s mnogo više riječi, pri čemu su se ponekad dodavale i pomoćne riječi kojih nema u izvorniku. Jest, bilo je teško krenuti, ali jednom kad smo krenuli, onda je to išlo iznimno lako i na zadovoljstvo svih, kako smo mi zapravo vidjeli da vidjeli smo odmah i kraj, odnosno da ćemo uspjeti u tome i da to što radimo, kao što smo svi uvjereni u to, jer inače ne bismo ni radili, a to da će biti na korist čitateljskoj publici koja je zainteresirana za takvu vrstu literature, a mi smo ovim potezom zapravo se pobrinuli i da malo proširimo eventualno tu publiku. Mi smo, radeći na ove prilagodbe hrvatskom u standardnom jeziku, bili smo od početka predani tomu da s lijeve strane bude transkripcija Marulićeve Judite prema izvorniku iz 1521. godine, a s desne strane prilagodba, čime smo dali mogućnost mlađim generacijama i svima onima koje zanima Judita da mogu zagledati u izvorni Marulićev tekst i uspoređivati ga s ovim što smo mi učinili, dakle prilagodbu hrvatskom u standardnom jeziku. Dugi vremenski razmak od pisanja Judite do danas te izvorna Marulićeva interpunkcija bili su samo neki od problema na koje su naišli članovi radne skupine. Ovdje nije samo problem dakle tih 500 godina, nego još dva dodatna problema. Riječ je kao prvo o pjesničkom jeziku, a kao drugo o tome da je jezik Marka Marulića ipak bio zasnovan na čakavici, na tom starom, staročakavskom. Na svima nama je da posegnemo za ovom knjigom kako sav uloženi trud ne bi bio uzaludan, a imali boljeg trenutka da u godini čitanja i godini Marka Marulića vratimo Juditu tamo gdje i pripada, u sami vrh europske i svjetske književnosti. Ja
Raduje što u godini čitanja u mjesecu Hrvatske knjige možemo govoriti o Marulićevoj Juditi. S nama je profesorica s katedre za stariju hrvatsku književnost odsjeka za kroatistiku Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, izvanredna profesorica, doktorica znanosti Dolores Grmača. Hvala Isusi Marija i dobro nam došli. Hvala vam. Hvala na pozivu i lijep pozdrav svim gledateljima. Eto, na samom početku, ukratko, recite nam o tom značaju Marka Marulića. Marko Marulić je rođen sredinom 15. stoljeća, 1450. godine u Splitu. Stvarao je na razmeđu dviju epoha, srednjovjekovne i dakle, na prilazu iz srednjega vijeka u renesansu. Bio je kršćanski moralist, ali i humanistički pjesnik, renesansni građanin, koji je ostavio iza sebe raznovrstan i vrlo opsežan književni opus. U njegovu se opusu isprepleće, dakle, ono staro i ono novo, domaće i evropsko, ovozemaljsko i vječno. Stvarao je na trima jezicima, rubno na talijanskom jeziku. Najveći dio opusa je na latinskom jeziku i onaj koji je nama iznimno važan, to je na hrvatskom jeziku. Predstavite nam taj Maruličev opus na latinskom i hrvatskom jeziku. Dobro, prvo ćemo onda malo o latinskom opusu. Dakle, više od 80% Marulićevog opusa je nastalo na latinskom jeziku i on je kao kršćanski humanist bio poznat za svoga života po cijeloj Europi. Većina njegovih dijela posvećena je kršćanskim temama, izrazito moralno-poučnog karaktera. To zacijelo proizlazi iz duboke osobne religioznosti, ali i iz njegove želje da pisanom riječju čitatelje potakne na krepostan život. Pri tome je potrebno imati na umu da je za Marulića, kao i za njegove suvremenike, katolička vjera čvrsta okosnica životnih vrijednosti, ali i zalog očuvanja identiteta. Po opsegu i svjetskom odjeku treba istaknuti njegovo djelo koje se zove Upućivanje u čestit život po primjerima svetaca, odnosno na latinskome jeziku De institutione bene vivendi per exempla sanctorum. Dakle, po naslovu vidimo da je to opsežna zbirka poučnih priča iz Staroga i Novoga zavjeta, te iz svetačkih životopisa sa svrhom da čitatelja potakne na put vrline i on u toj knjizi pomoću sažeto i živo iz pripovjedanih primjera to i nastoji potaknuti. Prvo izdanje institucije objavljeno je u Veneciji, kao i sva Marulićeva djela. Objavljeno je 1507. godine i nakon toga je doživjelo cijeli niz izdanja, pogotovo tijekom 16. i 17. stoljeća. Imalo je izuzetno veliku evropsku recepciju, ne samo na latinskome, nego i u prijevodima na brojne jezike, što je našeg autora učinilo piscem svjetskog glasa. Evo, mogli bismo reći kako je Marulić bio međunarodna intelektualna zvijezda i prvi onda hrvatski pisac svjetskog glasa. Tako je, da. Latinski je bio međunarodni jezik onoga vremena i tko se htio učlaniti u tu međunarodnu intelektualnu elitu, pisao je i objavljivao djela na latinskom jeziku. Premda je Marulić zapravo veći dio svoga života proveo u svom rodnom Splitu, njegove su knjige putovale umjesto njega i osigurale su mu vrlo brzo međunarodni ugled i ogroman uspjeh. Marulićeva su djela čitali ne samo njegovi suvremenici, pisci i pjesnici, nego jednako tako i vladari, političari, povjesničari, teolozi, i znamo sveci. Za te osobe, zar ne? Tako je, da. Tko su bile te osobe koje su ga čitali? Znamo dosta njegovih čitatelja. Primjerice, engleski kralj Henrik VIII. On je čitao Evanđelistar i pronađen je ta primjerak Evanđelistara u kojem je sam kralj svojeručno marginalije neke komentare stavljao uz Evanđelistar. Potom Thomas More, onda car Svetog Rimskog carstva, Karlo V, Sveti Franjo Saleški, Sveti Karlo Boromejski, Ignacije Loyola. Također je poznato da je Sveti Franjo Ksaverski na svoja putovanja na Daleki Istok nosio Marulićeva djela, između ostaloga i instituciju koju sam malo prije spomenula.
I tako da s pravom možemo reći da je Marulićevo stvaralaštvo tijekom tih brojnih stoljeća postalo dijelom kulturne baštine mnogih evropskih zemalja. Da, evo, uz Juditu, koje su to još djela na hrvatskom jeziku? Pa, zapravo nisu nam sačuvana sva Marulićeva djela ni na latinskom jeziku, ni na hrvatskom jeziku. Spomenut ću i ona djela koja su izgubljena, za koja znamo, barem po naslovu, a vrlo su nam znakovita. Jedno od takvih djela je kojemu znamo samo naslov, Psihologija o prirodi ljudske duše, što je zanimljivo zbog toga što se prvi put u povijesti pojavljuje riječ psihologija, i zapravo Marulića danas smatramo njezinim tvorcem. Dakle, to je djelo nastalo na latinskom, na hrvatskom je još nastalo primjerice od poznatijih djela Suzana, njegova također biblijska junakinja kao i Judita, ali dakle nisu sva djela, iako je ogroman Marulićev opus, nisu sva sačuvana. Stalno se neka otkrivaju, tako da je moguće da ćemo i do ovih doći jednoga dana. Kad kažemo da je Marulić otac hrvatske književnosti, to je zbog njegovog opusa na hrvatskom jeziku, ne zbog ovih na latinskom. Da, dakle, iako je on svjetsku slavu stekao za života po latinskom opusu, naravno da je za nacionalnu književnost da su izuzetno važna djela koja su pisana hrvatskim jezikom, a zaglavni kamen, odnosno ključno mjesto u nacionalnoj književnosti pripada Juditi, jer je riječ o prvom autorskom epu hrvatske književnosti koji je ispjevan na narodnom jeziku, kako smo rekli. I rekli smo da je Marulić rođen 1450. godine, on je Juditu napisao 1501. godine. Dakle, tada je već imao 51 godinu prema ondašnjim kriterijima postarije čovjek, ali izuzetno poznati međunarodno afirmiran autor. Prije Marulića, dakle, nema elitne autorske književnosti na hrvatskom jeziku i Judita je upravo to. Samo prvo izdanje, međutim, nije odmah objavljeno, nego tek dva desetljeća nakon što je napisana Judita. Dakle, objavljeno je, tiskano je prvo izdanje 13. kolovoza 1521. godine, dakle, naravno u Veneciji. I znakovito je da je to 5 dana prije Marulićeva 71. rođendana i svega 3 godine prije njegove smrti 5. siječnja 1524. godine. Naravno da se postavlja pitanje zašto je rukopis Judite ostao netiskan puna dva desetljeća. Da, do danas nema pouzdana odgovora i nećemo sad o tome nagađati, ali ono što pouzdano znamo jest da je Judita izuzetno popularna postala s prvim izdanjem. Tako da je ono brzo razgrabljeno i onda je odmah tiskano i drugo izdanje u svibnju 1522. godine i ono je razgrabljeno, pa je onda odmah početkom 1523. godine izišlo i treće izdanje. I dakle, to je naravno kad tri izdanja u tako kratkom vremenu od godinu i pol iziđu, dakako da su znak da je knjiga doživjela nesvakidašnji uspjeh i to je važno spomenuti da je Judita čitana i u različitim kulturnim središtima na istočnoj obali Jadrana, dakle ne samo u Marulićevu rodnom Splitu, nego i u Zadru i u Dubrovniku. I ta izdanja, dakle ovo drugo se pretpostavlja da je za Zadar, treće za Dubrovnik, dakle i tako je i su i raspoređena što se tiče recepcije. Zbog čega je Judita svom tvorcu priskrbila tu titulu oca hrvatske književnosti? Pa, prvi autorski ep na narodnom jeziku, dakle prvi umjetnički ep, zaglavno je djelo u svakoj nacionalnoj književnosti. I ep, zato što je ep visoko hijerarhiziran žanr, dakle djelo koje je važno za zajednicu, a Judita je prvi ep nacionalne književnosti na narodnom jeziku. Dakle, to je važno za svaku književnu tradiciju, jer napisati ep značilo je napisati djelo koje pripada tom žanru koji je najviše hijerarhiziran u antičkom sustavu žanrova, što znači i u renesansnom, jer u renesansi se oživljava taj sustav antički sustav žanrova. I dakle, napisati ep značilo je dokazati da je neki vernakularni jezik, dakle narodni jezik,
jezik koji nije latinski, da je on jednako tako sposoban da iznese najzahtjevnije književne sadržaje. I to Marulić upravo s Juditom i čini, dakle, hrvatski na kojem dodada ne postoje slična dijela i pogotovo ne na toj elitnoj razini. Dakle, on dokazuje da hrvatski jezik jednako tako sposoban da se na njemu takvi sadržaji mogu onda opjevati i dostojno predstaviti. I, dakle, Marulić je to prvi napravio i na taj način je zbog toga je zaslužio naziv oca hrvatske književnosti. I taj utjecaj su već njegovi suvremenici vrlo rano prepoznali. Dakle, u njemu su vidjeli neprijeporan književni autoritet i promatrali su ga ocem vlastite književnosti, premda ga nisu tako nazivali. Dakle, tek kasnije će taj naziv se uz njega uvriježiti, ali već kod njegovih suvremenika se jasno vidi status koji je Marulić vrlo brzo stekao. Kod Judite nam je važna posveta. Kome je Marulić posvetio svoju Juditu? Pa Marulić je Juditu posvetio splitskomu kanoniku, svome krsnome kumu, Don Dujmu Balistriliću. Ta posveta je važan poetički program i predstavlja jedan od prvih autopoetičkih metatekstualnih zapisa u hrvatskoj književnoj kulturi. Dakle, Marulić u tom tekstu izlaže svoj poetički program, kako je on djelo zamislio, kako je zapravo biblijsku pripovijest pretočio u stihove Hrvatske i na koji je način to, dakle, učinio, pa se poziva i na svoje autoritete i kaže da je svoje djelo ispjevao po običaju začinjavac, to će reći, dakle, u stihu pjesnika, mahom svojih suvremenika, kasnije ću nešto više reći o samome stihu, i da je to učinio po zakonu starih poet, dakle, po uzoru na antičke rimske pjesnike, od kojih je naučio kako nije dostatno samo ispripovijedati događaje, nego valja čitatelju pružiti taj estetski užitak u tekstu. I, dakle, on također u posveti obrazlaže kako je svoje djelo namijenio onim čitateljima koji ne znaju ni latinski ni talijanski, što je također važno jer između ostaloga pretpostavlja se da je mislio i na žene kao čitateljice. Da, evo, Marulićeva posveta pisana je u prozi, međutim, svoj ep Marulić piše u stihu. Tako je, da, jer naravno najvrijednija tog dijela tog vremena pišu se u stihu, i, dakle, jer je visoko zahtjevan. A biblijsku proznu pripovijest Marulić oblikuje prema pravilima epske književnosti. Dakle, kad je pretače iz proze biblijske u stih, on to čini prema pravilima epske književnosti i građu biblijskoga predloška on je rasporedio u 6 libara, odnosno 6 pjevanja, ukupno negdje 2126 stihova. Što se tiče versifikacijskog medija, odnosno stiha koji je odabrao, riječ je o dvostruko rimovanom 12-tercu s prijenosnom rimom, s prijenosnim srokom u kojem se rima, dakle, s kraja distiha prenosi u sredinu sljedećeg para polustihova. I, dakle, riječ je o vrlo zahtjevnom formalnom okviru koji je dodatna oznaka visokoga stila, što je nužna poetička sastavnica epskog pjesništva. Dakle, temelj tog stiha, tog kompliciranog dvostruko rimovanog 12-tece, 12 slogova u svakom retku, stalna cezura je iza 6. sloga i onda se rima s krajeva ponovno prenosi na sredinu. Izuzetno zahtjevno. Izuzetno zahtjevno. Da. Vjerujem da ćemo i do kraja emisije čuti izvornik. Marulićeva Judita na razini sadržaja prati predložak, to ste i rekli. Kako je ispjevana? Pa, Judita je oblikovana kao renesansni ep koji može zadovoljiti ukus vrhunski obrazovana čitatelja. Marulić je bio izrazito humanistički obrazovan autor i ta njegova humanistička literarna erudicija ne očituje se samo u latinskim dijelima, nego posebno i u samoj Juditi.
On je, dakle, svoj ep trebao opremiti svim očekivanim epskim rekvizitima, što je i učinio. Dakle, samo dijelo započinje najavom teme, invokacijom, pa onda pripovjedanje je popraćeno bogatom ornamentikom, opisima, razvijenim usporedbama. Osobito su slikovite one usporedbe iz pomorskog života, potom različitim epskim katalozima, perifrazama, dakle, proširenim poredbama, referencama na antičku mitologiju i tako dalje. Dakle, time se Marulić vrlo svjesno predstavlja kao poeta doktus, kao učeni pjesnik. Slikovitost njegovih opusa može se povezati i s podatkom iz njegove biografije, to je da se bavio slikarstvom i kiparstvom. Dakle, pravi renesansni umjetnik. Da. Evo, sad smo dobili mali uvid u to i možemo zaista reći da to zaodjevanje biblijskog sadržaja u epsko ruho je zapravo jedan vrlo zahtjevan literarni projekt. Da, upravo tako. O tome svjedoči zapravo svaki stih Judite, a možemo se posebice fokusirati na sam početak epa, dakle na najavu teme i invokaciju. Povijest evropske književnosti svjedoči o kultu muza, dakle nadahniteljica lijepoga, poezije i muzike. Međutim, Marulić kao kršćanski pjesnik za pomoć u pjevanju zaziva kršćanskoga boga, a izrijekom odbacuje muze i Apolona. Dakle, kršćanski bog je onaj od kojeg Marulić traži pomoć i to je odmah u prvoj strofi jasno, pa ću je pročitati. Dakle, da čujemo. Diketer hvaljenja, presveto Juditi, sminanje stvorenja, hoću govoriti. Zato ću moliti, Bože, tvoju svjetlost, nek ti mi kratiti u tom punu milost. Dakle, on je u toj strofi i najavio temu i odmah započeo invokaciju koja se nastavlja u sljedećim stihovima i, dakle, u prijevodu na suvremeni hrvatski jezik. Dakle, slava i hvala presvetoj Juditi. Želim govoriti o njezinim hrabrim dijelima. Zato ću moliti, Bože, tvoju svjetlost. Nemoj mi u tome uskraćivati punu milost. Da, evo, Marulić je zaista svjestan da je on sustvaratelj i da mu za pisanje upravo treba to Božje nadahnuće koje dolazi od kršćanskog Boga. On se, dakle, i deklarira kao kršćanski humanist. Dakle, to je s jedne strane osoba obrazovana u antičkoj literaturi. Antika, dakle, predstavlja taj kulturni ideal, ali sad smo vidjeli, ima tu snažnu komponentu kršćanske religioznosti. Tako je, da. Dakle, Marulić naravno priču o Juditi preuzima iz Biblije, iz Staroga Zavjeta, ali dodaje dosta kršćanskog morala, dakle kršćanskih načela, izravne pouke o načinu na koji treba voditi život. I sam Marulićev pripovjedač nije, kao što je kod antičkih autora, prilično distanciran i epski objektivan. Kod njega se sam pripovjedač vrlo često uključuje, odnosno naraciju prekida različitim komentarima u obliku sentencija, čak egzegetičkih dodataka, obraća se izravno čitatelju, savjetuje mu kako, što treba raditi, kako treba živjeti, kako treba slijediti Juditin primjer, prije svega naravno u moralnom smislu. Tomu treba dodati i sekundarne žanrove koji se pojavljuju u Juditi. Pojedini dijelovi su oblikovani kao molitve, posebice su često one Juditi pridavane, dakle Judita ih izriče, propovjedi, tužaljke i slično. Dakle, liturgijski žanrovi koji su bili važni i u srednjovjekovnom kontekstu. Kako su oblikovani glavni junaci Judita i Holoferna? Pa, biblijska egzegeza zapravo od najranijih vremena vidi u Juditi i Holofernu
utjelovljenu opoziciju vjere i dakle utjelovljenu opoziciju. S jedne strane u Juditi gleda naravno vjeru u holofernu idolopoklonstvo, onda u njoj čistoću, u njemu bludnost, u njoj poniznost, u njemu oholost i sukladno tomu su i sami likovi opisani i njihov fizički izgled. Dakle, duhovna ljepota Maruličeve Judite ogleda se i u njezinoj tjelesnoj ljepoti, dok je holoferno kao oličenje zla, poročnosti, fizički ružan. Judita naravno predstavlja renesansni ideal. Ona je samosvjesna junakinja, poduzetna je, djelatna, svjesna je svoje fizičke ljepote i svjesna je što može tom svojom ljepotom učiniti, dakle da može vlastiti narod na taj način spasiti, što i čini. Ona se u radnju uvodi kao lijepa, poštena udovica koja se od putene želje usteže postom, teškim radom, milosrdnim djelima. Ona je prikazana kao nositeljica religioznih, kršćanskih i domoljubnih načela. Dakle, kao sveta žena koja je posrednica između Boga i čovjeka. Po uzoru na ljubavnu liriku tog doba, Marulić se priklonio dakle, modernom ukusu, pa je biblijsku junakinju preoblikovao u renesansnu ljepoticu. Kakvo čitanje Judite predlaže Marulić? Pa, zapravo se dosta često u literaturi govori o alegorijskom tumačenju Judite i dakle, treba li Marulićevo djelo čitati kao moralnu i političku alegoriju. I sam odabir priče o Juditi na neki način doima se gotovo politički motiviranim. Lako se može uspostaviti dakle, ta analogija između političkog stanja u kojem se nalazi Juditin grad Betulija, koji je opsjednut od Asiraca, i Marulićev rodni Split, dakle tada pod vlašću Mletačke republike, koji se nalazi na samom rubu kršćanskog svijeta i koji je ugrožen blizinom osmanlinske sile. Dakle, Turci su osvojili zaleđe, haraju po neposrednoj okolici, prijete zauzećem hrvatskih zemalja i prodorom na zapad. Međutim, samo alegorijsko čitanje teško možemo za njega reći da se izravno nalazi i u dijelu, odnosno da takav ključ Marulić izravno ne nudi, premda su Marulićevi suvremenici vrlo jasno i tako i mogli i vjerojatno i čitali, razumjeli sam. Epo, ono što je samome autoru posve očito jasno, to je da je priču o Juditi vidio prije svega kao dojmljiv primjer za nasljedovanje u krepostima. I dakle, Judita je prije svega prema Marulićevu zapisu sam u posveti moralno didaktičko djelo. Dakle, on je na taj način, rekli bismo da takvo čitanje mnogo izravnije sugerira. Dakle, umjesto pouzdanja u neku vojnu silu i u neku ljudsku moć, Marulić zapravo primjerom Judite zagovara bezuvjetnu vjeru u Božju moć i potrebu za obraćenjem. I na kraju možda bismo mogli reći da je taj Juditin čin i piscu i čitateljima bio poticajan primjer osobne hrabrosti, ohrabrenje u opasnostima za sam opstanak. Da, Marulić je nesumnjivo vjerovao u moć svoje riječi, umjetničku snagu pjesničke riječi, dakle u tu sposobnost da umjetničkom riječju može doprijeti do srca čitatelja i da ga može, da može utjecati na njegov život. O toj vjeri u moć svojega djela čak i nakon cijelog niza stoljeća svjedoči i na završetku svoje Judite, onom poznatom slikom lađe koja spušta svoja jedra. Pa ću pročitati da, taj dio. Komu poklon diju, Bogu spasu momu, jer je konac sviju počitanju tomu. Juditi u komu, slava će biti dokol, svitu zemaljskomu počne gorit okol. Ako li daj dotol, dokla zemlja ova, bude na karte svolj slovinska čtit slova. Trudna toga plova, ovdje jidra kala, plavca moja nova.
Bogu budi hvala, ki nebesa skova i svaka ostala. Što bismo rekli? Što je htio reći? Pa, jednostavnije ako pročitam u prijevodu, spomenuli smo u uvodnom prilogu samu parafrazu na suvremeni jezik, što naravno omogućava jednostavnije razumijevanje suvremenom čitatelju i pa ću onda pročitati u tom prijevodu. Klanjam se, dakle, Bogu svojemu spasu, jer vidim kraj ovoga pripovjedanja u kojemu će Judita biti slavna sve dok ne počne gorjeti zemaljski svijet. Ili barem dokad ova zemlja bude na listu papira čitala hrvatske riječi. Umorna od te plovidbe, moja nova lađa ovdje spušta jedra. Neka bude hvala Bogu koji je stvorio nebesa i sve ostalo. Evo da, čuli smo izvoni, čuli smo i suvremeni prijevod. Možda, evo, moramo priznati da nas možda taj tekst stvara određeni otpor, ali opet nas nekako i privlači. Da, zapravo kao sva vrijedna i važna i velika djela, naravno da pružaju svojevrstan otpor, pogotovo ako su 500 godina stara. Dakle, nije jednostavno suvremenom čitatelju ući u taj svijet i pogotovo jezika. Dakle, najviše su razlike na toj jezičnoj razini. Riječ je o staročakavskom i, dakle, Čakavcima je taj jezik recimo i danas nešto bliži nego nama Štokavcima. I pogotovo što jednostavnije ulaze u sam ritam Marulićevih stihova. Međutim, dakle, sami, zato postoje različita izdanja, različite vrste i prilagodbi. I prilagodbe, naravno, mogu pomoći da se napravi prvi korak u ulasku u taj svijet dijela. Ali nakon toga, zapravo, kad uđete u ljepotu tog teksta, onda dakako da je izvornik nezamjenjiv. Dakle, svakako treba posegnuti za izvornikom i zato postoje i dobra kritička izdanja. Recimo, Bratislav Lučin je pripremio i u Matici Hrvatskoj nedavno izišlo još jedno izdanje Judite i cijeli niz zapravo i postoji izdanja kritičkih u kojima se uz izvorni jezik, naravno, koja su opremljena i dobrim riječnikom i kritičkim aparatom koji omogućava jednostavnije snalaženje u tom svijetu staroga teksta. Dakle, stare tekstove nije jednostavno razumjeti i treba uložiti određeni napor da se uvidi koliko su ta dijela i danas zapravo aktualna i po opisima različitih, recimo, emocionalnih stanja i slično. Dakle, u svakom slučaju se isplati uložiti trud i ući u svijet Marulićeve Judite. Da, dakle, ohrabriti se i ne onako na prvu odustati ako neku riječ, evo, ne znamo ili više njih. Dakle, samo krenuti. Tako je, da, upustiti se u tu plovidbu, kako je Marulić naziva, da, i njegova, dakle, lađa, odnosno Judita na kraju plovidbe ulazi u mirnu luku. Tako je i s čitateljem koji se treba otisnuti na tu plovidbu i mislim, kažem, ta izdanja redovito imaju uza se dobre riječnike koji omogućuju lakše snalaženje i kad se prvi korak napravi, dakle, već s drugim je to mnogo jednostavnije. Profesorice Grmača, hvala vam što smo u emisiji Izdvojeno mogli govoriti o Marulićevoj Juditi s vama. Hvala vam na pozivu. Uvijek je privilegij govoriti o Maruliću, pogotovo o njegovoj Juditi. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste u ovaj večernji sat bili s nama. U ponedjeljak na svetkovinu Svi sveti s vama će biti kolega Domagoj Trojanović. Sada slijedi pregled vijesti dana. Srdačan pozdrav i svako dobro. Papa Franjo primio je predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Joea Bidena i njegovu suprugu Jill u privatnu audijenciju. U razgovoru su se dotakli tema zajedničke predanosti u zaštiti i brizi o planeti u zemlji, zdravstvene situacije i borbe protiv pandemije COVID-19. Bilo je i govora o zaštiti ljudskih prava, uključujući pravo na slobodu vjeroispovijesti i savjesti. Razmijenili su i mišljenja o aktualnim međunarodnim pitanjima općenito,
kao i u kontekstu samita G20 u Rimu. Razgovarali su i o promicanju mira u svijetu putem političkih pregovora. Bijela kuća izdala je priopćenje nakon Bidenovog odlaska iz Vatikana, navodeći da je američki predsjednik zahvalio Svetom Ocu na potpori siromasima i onima koji pate od gladi, rata i progona u svijetu, te pohvalio vodstvo Pape Franje u borbi protiv klimatske krize te njegovu predanost za osiguravanje završetka pandemije. Predsjednik Biden susreo se i s državnim tajnikom Pietrom Parolinom i tajnikom za odnose s državama nadbiskupom Paulom Richardom Gallagherom. Đakovačko-osječki nadbiskup monsignor Đuro Hranić blagoslovio je novosagrađenu zgradu doma za umirovljene svećenike koji je izgrađen zbog pomanjkanja smještenih mogućnosti u dosadašnjoj zgradi smještenoj u dvorištu bogoslovnog sjemeništa. Svi mi osjećamo svojom sinovskom dužnošću da trebamo brinuti za svoje stare i one moćale roditelje. Naši svećenici nemaju svojih obitelji, nemaju onih koji bi se o njima pobrinuli, nego je to zadaća biskupijske zajednice. I biskupijska zajednica se već i ranije trudila, no zgrada koju smo do sada koristili za smještaj starih i umirovljenih svećenika s jedne strane nije zadovoljavala kapacitetom, bila je premalena, a s druge strane, kad je bila građena, nije bila građena za osobe sa smanjenom pokretljivošću, za invalidne osobe. Već više godina smo razmišljali da moramo nešto učiniti za naše stare i umirovljene svećenike. Zahvaljujem Bogu što danas, nakon nekoliko godina priprave, štednje, kako bismo mogli uopće započeti graditi i priprave dokumentacije, evo danas točno nakon 3 godine, nakon što je bio blagoslovljen kamen temeljac, blagoslivljamo ovu novu zgradu svećeničkog doma. Cjelokupna priprema dokumentacije i sredstava za izgradnju doma trajala je više godina, a kamen temeljac postavljen je prije 3 godine. Izgradnja svećeničkog doma već je planirana dugi niz godina. Konkretne korake poduzeli smo prije nešto više od 3 godine, kada smo tražili lokaciju gdje bi bio smješten svećenički dom. Izabrana je ova lokacija ovdje u neposrednoj blizini katedrale, jer smo ovdje imali veći dio našega zemljišta u našem vlasništvu. Potom smo prionuli izradi projektnog zadatka i zatražili ponudu od 12 projektantskih kuća, 12 projektanata. Komisija je izabrala najbolji projektni rad. Ovdje je moguće smjestiti 45 korisnika, s tim da je u prizemlju, ovdje od dvorišne strane, su apartmani za korisnike koji su sa smanjenom pokretljivošću, dakle invalidi u kolicima, a i drugi apartmani su prilagođeni starijim i nemoćnim osobama. Nadbiskup Hranić pojasnio je što će biti sa starom zgradom kada se umirovljeni svećenici presele u novu. Ona postojeća zgrada će nam služiti za drugu veliku potrebu naše biskupije, a to je da nigdje u biskupiji mi nemamo, kao mnoge druge biskupije što to imaju, jedan dom za trajnu formaciju. To je za duhovne vježbe svećenika vjeroučitelja, ali i za trajnu formaciju različitih skupina vjernika, od bračnih parova, rada s ministrantima, s mladima, sa pojedinim skupinama suradnika po našim župnim zajednicama. I ona postojeća zgrada trebala bi biti doista kao košnica gdje trajno okupljamo pojedine skupine naših suradnika po župnim zajednicama. Nova zgrada svećeničkog doma pružit će svu njegu i brigu umirovljenim svećenicima, ali i onima koji zbog zdravstvenih poteškoća ne mogu sami živjeti u župnim kućama. Studenti sveučilišta u Splitu akademsku godinu započeli su veselo i blagoslovljeno.
U studentskom kampusu održana je duhovna obnova, pa su brojni mladi koji su u Split došli na studiranje u nove izazove krenuli hrabrije. Naše sveučilište, Ured za pastoral mladih, ovdje studentski centar i naš katolički bogoslovni fakultet pokušavaju svake godine, nakon što se studenti upišu u svoje redovite studije i kad ovdje usele u domove, da im se omogući jedno predstavljanje nas kao nadbiskupije našeg pastoralnog djelovanja pri Splitskom sveučilištu. Mislim da je to jedan dobar projekt sa svima nama ili sa svim tim institucijama koji su uključene, da upravo studentima pružimo tokom akademske godine jednu suradnju, jedan duhovan život. Tu su redovito i svete mise i mnogi drugi programi koje ovdje u gradu Splitu u našoj nadbiskupiji imamo. Tu su svakako uključene i studentske zajednice, udruge od SKAC-a, od Hrvatskog nadzemlja, pa i Stridona, to je naš teološka udruga sa KBF-a. I općenito svi mladi i sve druge udruge koje su nekog svjetovnog tipa, tu su mladi iz Herceg Bosne i razne druge udruge, tokom godine se uključuju sa svojim aktivnostima u ove naše neke zajedničke bilo izlete, hodočašća ili druge razne duhovne projekte ovdje na sveučilištu. Mladi su imali priliku uživati u koncertu duhovne glazbe. Sudjelovali su na svetoj misi koju je predstavio nadbiskup Marin Barišić. Zajedno su molili svetu krunicu, a sve je započelo duhovnim nagovorom don Mladena Parlova. Ali ako crkva ikada čini dobro čovječanstvu i svojim članovima, to je u slavlju svete mise. Tu se sažima ono što crkva može dati svijetu, jer crkva u slavlju svete mise praktično na neki način oči svijeta, oči svojih vjernika usmjerava prema najbitnijim, a to je taj isto Isusa Krista, Boga koji je postao čovjekom i koji je postao jedan od nas da praktički nas je zajedno zagrli, pozove na zajednički put prema očevu domu, prema nebu. Zato crkva sva svoja djela ili završava ili počinje svetom misom, jer je ona izvor i vrhunac kršćanskog života i ono najvrijednije što crkva može ponuditi svojim članima, to je slavljenje svete mise. Zato ćemo i ovu godinu započeti, odnosno već je godina počela, ali na neki način zasad ćemo Duha Svetoga i započeti svetom misom kako bismo vjernike, studente, vjernike, ali one koji su nevjernici, na neki način pozvali da računaju da nismo sami na našem životnom putu, da nas dragi Bog prati svojim blagoslovom, da možemo sigurno računati s Bogom jer nas neće ostaviti sami u našim naporima, da gradimo svoj život, da gradimo bolji svijet. Koliko im ovaj događaj znači, studenti svjedoče na način da se iz godine u godinu vraćaju, a bit će lakše i podnositi i sve studentske muke kada znaju da imaju čvrst oslonac. Smatram da ovo je neka stvarno predivna tradicija nama koji završavamo i evo, na primjer, Brucošima. Događalo se uvijek na ovim prostorima i nekako je, meni je toliko drago da se održava u samom domu, a naravno ovdje najbitnije je blagoslov od samog biskupa i mislim da nam to svima potica, pogotovo u njegovim propovjedima. Da ne kažem u samom nagovoru don Mladena Parlova koji nam je stvarno, da tako kažem, dao dobar vjetar u leđe. Zašto se svake godine vraćaš na ovaj koncert, na ovu duhovnu obnovu? Pa ne znam, svake godine isti taj neki osjećaj bude, svaki put se osjećaš, mislim, duhovna obnova, osjećaš se obnovljeno, naravno, kao što i treba biti. A to neko zajedništvo, ne znam, uvijek nakon ovakvih nekih susreta, gdje su evo, i većina mladih i naravno svi su većina studenti, osjećaš nekako povezan sa svima i budeš bolji vjeri. Pa jako mi se sviđa jer su ovdje okupljeni mladi ljudi koji traže Boga u svom životu i zato mi se sviđa jako. I što je se zapravo i cijelo kao sveučilište okupilo ovdje da nama pruži ono što mi tražimo. Mladi čovjek traži duhovni sadržaj, odnosno traži Boga. Važno je u molitvi pronalaziti Boga, ali i njegovu volju za svoj život i odluke koje donosimo. I Isus se povlači u molitvu prije bitnih odluka. I zato mi je drago da ova mladost, evo ovdje uspoređujući današnje evanđelje, Isus se penje na brdo. Brdo je uvijek simbol blizine, otvorenosti prema nebu, transcendencija, no? I onda silazi dole, u dolinu. Evo je ova mladost strukturom studija, na svoj način penje se, jer što je znanje, stručnost, osposobljavanje, nego penjanje. Zašto? Da bi se mogli onda spustiti gdje? U tu našu stvarnost. A svježine i novosti potrebno nam je. Uz kreativnost i ljubav koju će uložiti u svoje studiranje, talenti će biti razrađeni, a imat ćemo i ljude koji će svojim znanjem obogatiti našu stvarnost. Ovo je najvažnije za mene, prihvatiti sebe, znaš,
mi smo isto jedan projekt Božji. Svatko od nas, jedan Božji projekt, originalne, ponovlje, jedin sat i jedinstveni. No. I voljeti sebe, zašto? Jer to je put gospodina sa mnom. Jer ova moja povijest, to je, nije to samo moja povijest. To je povijest njegova sama. On je rekao, ja sam s vama u sve dane, Emanuel, Emanuel s nama. Pa i kad mi ne ide dobro i kad su porazi, ja ne vidim, ne znam što je za mene dobro. On vjerojatno zna bolje od mene. U životu ima brijegova, ima dolina, sve skupa, ali prihvatiti sebe u cjelovitosti svih tih događanja i znati u ovom svjetlu susreta s njime, razgovora s njime, moje riječi, ali iznad svega njegova riječ. U samostanu Hercegovačke Franjevačke provincije u Zagrebu predstavljene su dvije nove knjige fra Šimuna Šite Ćorića, Kad su šutjela zvona i Olovna vremena. Ovo vrijeme sada korone mislim da sam dobro iskoristio, jer ovi tekstovi koji su objavljeni u ove dvije knjige, oni su već nastajali duže vremena, ali nikad nisam imao sad u zadnju godinu i po toliko slobodnog vremena da to posložim i da objavim, i zadovoljan sam sa svojim izdavačima. Dakle, Glasu koncila, Hrvatskom slovu, Fram Ziralu iz Mostara. Knjiga Kad su šutjela zvona sadrži 20 glazbeno-poetskih igrokaza podijeljenih u dvije cjeline. Prva nosi naslov identičan knjizi Kad su šutjela zvona, a druga Božićnih igrokaza jednom u Betlehemu. Po naslovu vidite Kad su šutjela zvona, mene je strašno iznenadilo kad sam još davno doznao da 400 godina u našem narodu, u Bosni i Hercegovini i dijelovima Hrvatske današnje, gdje su bili Turci, nisu smjela zvonit zvona. Zamislite, zvono je bilo i za krštenje, i za vjenčanje, i za grad, i za sve, znak života na podne, na večer, poziv Bogu, sve moguće, a nisu Turci zabranili da se nije se spjelo nigdje čuti zvona. Tek 1861. izišao je prvi nekakva dozvola, dopuštenje da se eventualno mogu podizati početi. Turska je kasnije pala i to, mislim da je to vrlo zanimljivo kroz što je naš narod prolazio. Kod fra Šimuna Šite Ćorića kao autora postoji jedna specifičnost. Postoje homo ludensi, čovjek koji se igra, ali voli se igrati sam. Sa svojim igračkama, sa svojim mislima. Ali fra Šimun Šito Ćorić nikad se ne igra sam. On u svaku svoju komunikaciju dovlači druge. To je onaj dečko iz ulice oko kojega se svi okupljaju, ne zato što je bahat ili faca, nego zato što može sve uključiti u igru. I knjiga Kad su šutjela zvona donosi igrokaze, donosi igru u koju su pozvani i drugi. Roman Olovna vremena Andrije Kulina aktualno je književno ostvarenje koje snagom literarnog izričaja neće nikoga ostaviti ravnodušnim. Olovna vremena Andrije Kulina je zapravo drugi dio trilogije, povijesni roman. Prvi je bio objavljen prije nekoliko godina u dva izdanja, je već izgleda drugog puta nije bilo. Pokrivao je Prvi svjetski rat, prilike u Europi i u našem narodu. A ova sada drugi dio trilogije jest vremena Drugi svjetski rat i negdje do 60. godina. Zato Olovna vremena, teška su bila vrlo vremena za našem narodu. A treći se piše, koji će onda biti od 60. godina pa Domovinski rat sve do Haga. Moj prikaz knjige kolege Šimuna Šite Ćorića nazvao sam Hrvatski čovjek i njegova povijesna Golgota. Njegov životni i radni tempo fenomen su svoje vrste i zaslužili bi posebnu studiju. Ne znam s čime se nije bavio fra Šimun Šite Ćorić u tim kulturnim svojim vodama i gdje god je zaorao brazo, dobro je to uradio. On bi trebao prije umirovljenja napisati jednu stručnu knjigu o tome kako rasporediti vrijeme. Uz pisanje, fra Šito Ćorić gaje ljubav prema glazbi.
stoga je okupljene počastio s nekoliko njemu posebno dragih glazbenih izvedbi. Zbog danas se raduj, bori se i radi, jer sumnji već je sutrašnji dan. Uvijek zabolje živi u nadi, i kad god možeš, budi svoj ban.